Zlari je bio općinski centar za Krapanj, Prvić, Kaprije, Žirje, čak i Grebašticu neko vrijeme. U Zlarinu je bila carinska zona. Bili su žandari brodovi koji su išli u Šibenik. Dolazili su u Zlarin i tu su prijavljivali. Tako da su talijanski brodovi koji su dolazili, ovdje neki bi se zadržali pa bi ovdje prodavali jer su imali kome prodavati. Oj Zlarine, misto nasred mora. Zlarin ima neku neobjašnjivu energiju. To je gotova stvar. Zapravo ljudi, kogod dođe tu, osjeti tu jedan određeni mir, jedno zadovoljstvo i ta energija privlači ljude i ljudi se stalno vraćaju na otok. Zapravo mi to dijelimo otok, naš život na otoku biti na dva razdoblja. Ovo je Litiji. Ovdje gdje je koncentracija naših ljudi, tako dođu svi rodbina i prijatelji i događa se puno toga, da li u crkvi, koncert ili vi koji isto nešto tu sudjelujete s nama u bilježenju ili kronici događaja i ostaloga, taj jedan kulturni dio i to je dobro, to je koncentrirano i aktivno. A ovaj drugi dio je izvan ljeta, zapravo to je normalni nama dio, pod navodnicima, tih 10 mjeseci, ajmo reći, gdje je naš baš otočki život ovdje. Vidim da tu postoji jedna strahovito dobra i velika energija da se ljudi preko tog ljeta udruže i da volonterski rade bezbrojne stvari. Ali što se tiče ove suradnje, ona je upravo zanimljiva i plod je zapravo te ljubavi prema otoku. Jer to je, puno ljudi iz Zlarina je iselilo i otišlo je diljem svijeta. Svi smo dužni napraviti kvalitetu više života. Znači da svako od nas to mozaiku otoka je dužan da to sebi, da li kroz svoje školovanje, znanje ili životnu mudrost ili čisto druženje, nekog zabava, nekoga malo pogoramo i tako dalje. Bilo nas je 130 djece u školi. Naravno, djevojčice su onda bile posebno. Bile su na gornjem katu, a mi smo bili u prizemlju. Bile su 2 učiteljice i učitelji. Moja prva učiteljica, Marija Iljadica. Lijepa žena, došla nam je u školu i donijela radost. Ja sam već znao čitati i pisati, mati me naučila. Borovice moja, ti si nekad sjela, a sad si tužna u zaborav pala. Stanovnici tvoji koji su u vali, zaboravili su da su tamo stali. Zaboravili su sve šale i vice, pomalo se sramu da su iz Borovice. A ja nisam nikada 100 godina živim, Borovici mojoj, ja se uvijek divim. Nije zato što sam se rodila, nešto bi vam drugo s time reći tila. Priroda je lipa, čista kao raj, Borovica moja, moj rodni kraj. Same tuga mori, a i srce vene, ostale su samo puste uspomene. Nema funkcija, nego svi se spuštamo na jednu razinu čovjeka ili se dižemo. To je jedno, ono što je svima nama. Sa svim onim što svako od nas prvo želi ostvariti svoj život. I onda zašto je ovaj izabrao ovo, zašto ona izabrao ono. A vidimo da mi svih profila ljudi trebamo, ne? Zapravo, i kad se radi kuća na Zlarinu, pa trebaš dio meštarova i dio onaj, pa za te krštenje znači dio, za dućan, za prijevoz i tako dalje. Tako da će toj našoj velikoj obitelji svi smo zapravo dragocjeni i to kao ljudi. I onda druga stvar onda u to šta ko radi, ne? To je ono. Zato to onda čovjeka ispunjava. Onda ja znam, kako sam već ovdje dosta godina, dugo zapravo već, znači više 25 koliko, 67 godina sam ja. Ja znam kad se rodio, znači pa kad smo i krst bakar izmali, pa vjenčali, pa su njihovu dicu krstija, a znam im pokojne dide, babe i prababe, tako da ne moraju ništa ni reći, ni ja njima, ni oni mene, nekako dok vidi čovjeka zna šta stoji iza njega, ne, tako da je to nekako baš čovjek se osjeća jako lijepo.
Zlarin već dugo vremena ima jako kulturno ljeto. Ove godine smo probali to proširiti na zimu i događalo se i prošlu zimu, a i ovu će biti događanja tako da bude malo i zimi, da se razvije monotonija, da ljudi dođu da vidu kako je to i zimi na otoku. Sve skupa mogu ustanoviti jednu stvar koja je strahovito bitna i putujući po cijeloj Hrvatskoj rijetko sam gdje to susreo, a to je da te ljetne mjesece kad se tu nađemo, iz Amerike ljudi, iz Zagreba, iz Splita, Rijeke, Zlarinjani koji tu stalno žive, koji imaju problema sa zimskim burama, prevozom, odlaskom u grad i sve skupa, da ta 2 mjeseca svi skupa se osjećaju zapravo Zlarinjanima i ne osjeća se nikakva razlika od kud je ko došao. Otočani se smatraju da su oni zatvoreni ljudi, da su na neki način tašti ili ljubomorni na ono što imaju. I teško primaju stranci. Ja sam siguran da to sa Zlarinom nije slučaj. Mi smo otok, bez obzira što smo vrlo blizu gradu u Šibeniku, to nije niti zapravo do grada je 3,5 milje, a do kopna je niti 2 kilometra i manje, puno manje. Ali to je tako, zapravo možda je to i prednost ovoga otoka, s jedne strane sigurno i slabost, ali i prednost. Moji su imali 2 broda, ova kuća imala 2 broda. Imali su gajetu i leut. Jedan je brod bi služio za lov sardela i druge ribe, a drugi je služio za skalate, to su veliki vrsta morskih pasa, jestivih, koji žive na dnu na pjesku. U dobroj godini solilo se po 900 bačvica, onih barila. Barilo jedno mletačko ima oko 75 kila. Dakle, takvih do 900, a u slaboj godini 350 do 400 barila sardela. Da bi se ta barila napravila, radile su 3 bačvarske radionice, 3 bačvara su bila u Zlarinu sa svojim pomoćnicima i šegrtima. Bila je kovačka radionica gdje se izrađivali srpovi, čekići i tako dalje, ono sve što je trebalo. Bila su 2 mesara. Bile su 2 trgovine. Zbog loše pomorske povezanosti, za nas koji živimo na otoku, i došlo je do iseljavanja. Ne samo radi toga, ali i kroz desetljeća su ljudi iseljavali. Svako radi svoj posao, a niti je moj posao bitniji ili manje bitan od drugog posla, kod našeg medija koji kupi nama ovdje smeće po Zlarinu i da nam je čisto. Uvijek sam sad rekao poštovanjem prema svakom. Ja sam isto samo to isto bitan koliko je i on bitan, koliko znači mi to sudjelujemo. A sad da bi ja bio nešto izabran ili moje zvanje nekako, mislim, to je nešto ekstra zapravo, zato što je to kao, šta ja znam, kaj. Ali jer najveća kvaliteta je biti čovjek. Bile su 3 pekarnice, bili su stolarije, da, stolarije su bili poznati stolari.
jedna od prvih električnih, dakle, strojnih stolarija, bila je stolarija Anđela Kordića. Zarin je dobio rasvjetu 1929. Mislim da je Zarin zaslužio da se na njega vrati život. Možda ne kao nekada, kao u prošlosti, jeli, kad je bilo skoro 2000 stanovnika, ali Zarin ima i kapacitete za to. Dakle, ima kuće, nekad su tu ljudi živjeli i naša je zapravo, po meni, osnovna želja nas u Zarinu da se taj život na neki način vrati na otok. Eto, to je i sve te stvari koje bi mi zapravo trebali, one bi trebali ići u tom smjeru da se, pa samim time, dakle, kad bi mi imali povećano stanovništvo koje bi ovdje živilo na jedan način od svoga rada, kad bi bilo tako, a bit će, vjerujem, u budućnosti da možemo bolje cirkulirati sa gradom, da možemo odlaziti, raditi, vratiti se, živjeti na otok i sve to kako bi to trebalo biti, onda bi ta kvaliteta života još više doprinijela ljudima koji dolaze ili koji se vraćaju što na Zarin, što više mjeseci ili samo pak na godišnji odmor. U 14. stoljeću interesantno da su ovamo došli neki napoletanci iz Napulja i naučili Zarinjane loviti koralj i poslije su ih naučili kako i obrađivati koralj. To je počelo u 14. stoljeću, dakle još u srednjem vijeku i Zarinjani i danas ima ih koji znaju, koji se bave tim zanatom i vjeruju da se neće ugasiti. Puno lijepih zapravo anegdota. Evo jedna, između ostalih, zapravo da je, kad smo bili ovdje u kafiću, u Fingac, ljeti isto, tek počinje sezona i dolaze ovi konobari, 6. mjesec, ovi bili jedni iz Zagreba, jedni su bili iz Drniša, mislim bili Osijeka, sad nije bitno, ne. I sad jedno 20 dana prošlo i sad mi tamo šankom pa malo pričamo i ovaj konobar sluša i poslije kad je mala ekipa otišla i malo se to mirnije bilo, da nije bilo puno ljudi, onda meni kaže on, zakaj vas zovu velečasni? Ja kažem, nije mi to nadimak. Jer on mislio da je to neki nadimak, nešto, zakaj vas zovu velečasni? Spomenuo bih, dakle, naravno, radilo se cijeli tjedan. Onda je došla nedjelja. Nedjelje su u Zarinu bile posebne. Danas se to ne može više doživjeti, jer muškarci su imali nedjeljna svečana odijela. Svi su se u nedjelju oblačili u odijelo, žene su oblačile posebne suknje i košulje. Ne one koje su koristile radnim danom, nego su baš postale za svece, što se kaže. I onda je bila šetnja na rivi, muškarci sa karanfilom ili garofulom, kako mi rečemo u Zapućku, a djevojke i žene sa mažuranom i bosiljkom u rukama da im miriše. Da one ruke koje su preko tjedna kopale i vozile, veslale u brodovima, da ih malo omekša i da im dadu miris, kada dođu blizu muškaraca, da muškarci osjete taj miris mažurana i bosiljka. Bile su kamene ploče na moru i u moru se prala zimska roba. Pokraj Gospe od Rašelje, iznad Gospe od Rašelje, postoji mjesto gdje se vadila glina i pravile se kugle od gline s kojima se kao sa sapunom, kad bi se osušile, pralo sukance i biljce. Onda bi ih se isplahnjivalo najprije u bočatoj vodi, a poslije u kišnici, onda bi ih se sušilo. Jer u tijeku je jedan pilot projekt intermodalne povezanosti koji provodi grad Šibenik i ja se stvarno nadam da će to saživiti. I ukoliko bi to zaživilo za koju godinu, onda bi bili povezani na takav način da možemo omogućiti našim ljudima sa otoka da rade u gradu i da se vrate.
Isto tako i obratno, da možda niko ne primjećuje, ali kako ćete vi imati firmu na otoku bilo kakvog profila ili nekih možda i novih tehnologija, a ukoliko van djelatnik ne može doći na otok, a vi ga na otoku nemate. A ljudi, da populacija je već, znači ljudi nema. Zadnjani su uvijek, možda ne na prvu ruku primali ljude, ali svakako dobronamjerno i danas se to osjeća. Znači, vrlo brzo ćete pronaći kvalitetno društvo na otoku i postati jedan dobar prijatelj i živjeti kao što mi živimo. Naravno da nam nije drago ako neko remeti taj naš ritam, ali to se rijetko događa. Ako je neko došao iz Kaprija, onda je i sin bio Kaprijan i tako. Da se znalo odakle je neko potekao, jer sam moga pradjeda i Juru Aralicu koji je došao iz Promine, za njega nisu govorili da je prominjen, jer nisu ni tako reći ni znali za Prominu. A on je došao iz Puljana, tamo odakle su Aralice. Primjećuje se jedna stvar da vi sudjelujete u svim strukturama, svim aktivnostima, svim druženjima, do malog nogometa, do ne znam čega, gdje okupljate tu jednu generaciju ljudi. Sam, pojam otoka je zapravo normalno specifičan i života na otoku. Života mi se ovdje zapravo svi znamo na neki način. I svi smo upućeni jedni na druge. Kao je neka velika obitelj gdje dođe do isto karanja, nesporazuma, malih trzavica i svega, ali opet sutra se moramo susreti bar 2-3 puta ujutro na kavi ili u dućanu ili negdje i moramo živjeti zajedno. Znači, moramo odmah to na neki način riješiti, jer onda to bi točno, možda u gradu ili negdje to se izgubi čovjek. Izgubi se, da. Ali ovdje onda to ljubomorno čuvamo. Tako da zapravo i postoji nas, ajmo reći, malo ima, ne, mislim, Zlarin čak ima i dosta tih ljudi i zimi, da mi moramo sudjelovati u svemu, ne? Pomoći dati ruku, da li u KUD-u, vatrogascima, da li u meni u crkvi, oni ili bilo kakvom događanju. Bile su 3 uljare u Zlarinu, u onoj zgradi gdje se sada nalazi Aldura. 3 makine, kako smo mi zvali. A vani su bile bačvice koje se ulje stavljalo da se ohladi. Mi smo djeca od kuće uzeli bi komad kruha i trčali i zamakali ruke s onim kruhom u to svježe ulje i bježali. Za nama su vikali oni koji su radili, međutim i oni kad su bili djeca isto su radili. Ponekad bismo zamočili rukav jer se ulje pravi konac jeseni i početak zime. Zapravo radilo se i po cijelu zimu, sve 3 makine su radile sve do veljače. Jer je bilo ulja i Zlarin je izvozio ulje i vino sa svojim brodovima u Trst. Trst je bio naša glavna luka. Najteže je zapravo čovjeku biti sa sobom. Uvijek s drugima nešto događa se. A kad nekad čovjek sam sa sobom, onda ako sam sebe nisam prijatelj, ako mi je teško sa menom, onda ne mogu i s drugim. Ja sam Hrvatica, svoga roda dika, iz Zlarina mista, pokraj Šibenika, iz Zlarina